Komazec, sudjelovali ste u brojnim humanitarnim projektima. Za neke projekte tvrdite da mogu pomoći u rastućoj nezaposlenosti koja se bilježi u Jastrebarskom. O kojim točno projektima je riječ i kako su vaši planovi? Pa nezaposlenost u Jastri je počela rasti počevši od 1991. godine i kriminalne privatizacije, kada je mnogo 500-ak ljudi ostalo bez posla. Sada su to osobe srednje životne dobi i koje su teško zapošljive osobe. Istovremeno je situacija socijalna jako loša, ima puno starih, nemoćnih, bolesnih i smatramo da treba provesti projekte po uzoru na druge projekte u drugim sredinama, to nije nešto što mi izmišljavamo, nego to postoji. Projekti gerontodomaćica koji su bili pokušani već prije u Jastrebarskom, ali nije završen takav projekt. Međutim, smatramo da bi se upravo na tom projektu koji bi trebao voditi primjerice Crveni križ, koji se i onako financira iz gradskog proračuna, moglo zaposliti 15 osoba, i to žena koje imaju preko 50 godina, koje su inače teško zapošljive. Isto tako, na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje ima puno profesora, a Centar za kulturu treba početi i skrenuti sa projektima koji se isto tako provode u drugim sredinama, pomoći osnovnoškolcima i srednjoškolcima u učenju, gdje bismo i na tim projektima zaposlili 10 profesora koji bi imali stalna primanja, a opet s druge strane pomogli bi roditeljima koji sada plaćaju skupe instrukcije. Imamo u planu provođenje komunalnih projekata, kao i projekata pomoći djeci s posebnim potrebama. To su projekti koje, kad mi dođemo na vlast, možemo provesti odmah i sada. To ne znači da su to jedini projekti zapošljavanja, ali to je nešto što mi nudimo odmah. Jer Jastrebarskom nezaposlenima treba odmah pomoć i treba odmah krenuti u akciju. Dakle, činiti male korake, ali činiti odmah. Tako je, Ivo. Gospođo Komazec, nasušna potreba u Jastrebarskom je nova osnovna škola. Obećavana je prije 8 godina, pa prije 4 godine, a zapravo do današnjeg dana nije postavljen niti kamen temeljac. Slična situacija i sa prekapacitiranim dječjim vrtićima. Kakvi su planovi Hrvatskih laborista Stranke rada Jastrebarsko upravo vezano uz ovaj veliki problem? Hrvatski laboristi ogranut Jastrebarsko zalagat će se za gradnju nove škole, kao će se reći, ona je nasušna potreba, međutim nikako na mjestu koje predviđa aktualna vlast. Mi ćemo se zalagati i radit ćemo na tome da se osnovna škola gradi na prostoru bivše vojarne, što će višestruko smanjiti troškove izgradnje jer tamo već postoji infrastruktura. Isto tako, kapaciteti dječjeg vrtića su premali. Bez obzira što je sada otvoren dječji vrtić u Desnicu, još uvijek to nije dovoljno za mlade obitelji koje ne mogu naći mjesto u dječjem vrtiću. Zalagat ćemo se za izgradnju novog dječjeg vrtića. Međutim, dok se to ne provede, mi ćemo sufinancirati čuvanje djece kod dadilja koje su sada zakonski regulirane roditeljima koji neće naći mjesto djetetu u dječjem vrtiću. Također, Jastrebarsko je grad glazbe i postoji kvalitetna osnovna muzička škola. Smatramo i radit ćemo na tome da Jastrebarsko dobije srednju glazbenu školu, čime ćemo osigurati da djeca kojih ima mnogo koji završe osnovnu školu glazbenu osiguraju dalje školovanje u Jastrebarskom, čime će roditeljima smanjiti troškove putovanja u Zagreb, a isto tako osigurat ćemo radna mjesta profesorima, jer mnogo Jastanaca je završilo fakultet, muzičku akademiju i na Zavodu za zapošljavanje su. Nastojat ćemo i isto tako da se povećaju kapaciteti i da se posebna pažnja posveti školovanju djece s posebnim potrebama.
Koji također sve više i više ima u Jaski. Gospođo Komazec, možda subjektivno, ali nama je naša Jaska najljepša na svijetu. Imamo puno turističkih kapaciteta. Gdje je zapravo po vama turizam u Jaski? Turizam je već 10 godina u povojima i nikako da odraste, da se razvije i da konačno krene u samostalan put. Jednostavno, do sada se turizam svodio na pojedinačne manifestacije, na održavanje dana vina, a nikako da zaživi i da postane, krene, da bude u funkciji razvoja gospodarstva. Omogućeno je, sagrađene su divni podrumi, vinogradari su uredili svoje kapacitete, vinska cesta postoji, mogla bi reći deklarativno, ali turista nema. Tu je problem što su se sva sredstva za turizam slijevala u nekakve Fimi medije, promocijske kuće, a inicijativu i odgovornost za to trebala bi preuzeti turistička zajednica grada Jastrebarskog i odjel za društvene djelatnosti, gdje bi sa manje novca, sa više angažmana i elana mogli se postići veći rezultati. Jaskanske vinske svečanosti moraju krenuti izvan Jaske. Moraju vinari doći sa svojim vinima na Jadran, a istovremeno hotelijeri doći na jaskanske vinske svečanosti. Mora postojati interakcija. Turistička zajednica mora preuzeti inicijativu i u suradnji sa turističkim zajednicama s Jadranske rivijere povezati tu vinsku cestu. Da već turisti iz inozemstva kada putuju znaju da će 2 dana provesti recimo u Pleševici prije nego odu na Jadran ili obrnuto. Isto tako treba, kao što smo rekli da želimo da sajmište, i mi ćemo to stvariti, da sajmište preuzme ponovo ulogu koju je imalo prije, ali sajmište u Jastrebarskom, koji je na kraju nastao na zasadama sajmištog grada, treba postati brend. I treba one silne Japance, Kineze koji idu na Plitvičke jezera po ljetu usmjeriti i na sajmište i sufinancirat ćemo tradicijske obrte, obrtnike koji će u narodnim nošnjama ponedjeljkom biti na sajmištu, tako da se prikaže turistima priča o povijesti Jastrebarskog. Da bi mi priču ispričali, veliku ulogu mora odigrati muzej. Muzej u Jastrebarskom ne postoji, postoji samo zavičajna zbirka. Žalosno je da jedan grad kao Jastrebarsko nema muzej. A kad bi možda i postojao muzej, onda bi stručne osobe u muzeju ispričale priču o Charliju Chaplinu koji je bio, pa bi onda stvorili jednu priču kao što turistička zajednica grada Zagreba priču o Zagorki i turiste jednostavno vodi kroz Zagreb, kroz priču. Da bi to ostvarili, ne trebaju velika financijska sredstva, treba odgovornost i inicijativa. Turistička zajednica mora raditi svoj posao za koji su na kraju krajeva i plaćeni, kao i odgovorne osobe u gradu Jastrebarskom. A to ćemo mi ostvariti jer to znamo i možemo.